Motoklub Kreševo je po osmi put bio dobar domaćin bajkerima iz Bosne i Hercegovine i susjednih zemalja. Zaljubljenici su to u motore, često i nesvaćeni, a zapravo su plemenite i velikodušne osobe. Daleko od očiju javnosti organiziraju brojne najrazličitije humanitarne akcije u cijeloj regiji. O tomu ni oni ne govore, nego djeluju, a moto susreti su odmor od svakodnevice. Dolazim iz jednog razloga što cijenim, poštujem ovo što ovi radi, momci, i što su momci složni, što momci odrađivaju svoj posao fenomenalno. Dobro, fenomenalno. Znači, organizacija je top. A dolazimo u Bosnu svake godine po par puta i iz zimi dolazimo i svake godine par puta. Drago mi je svakoga upoznat, svakoga vidjeti. I idem po svim partijima. Parti ili u Dalmaciji, ili u Bosni, ili bilo gdje se partija održava, ja uvijek idem. Pa ovo je najbolja motorijada u ovom dijelu države, onaj, zato smo i došli. Mislim, druženje, ekipa je odlična, evo možete vidjeti, ekipa je odlična, sve je odlično, super je atmosfera. Već čuveni voditelj programa na motosusretima Boris Damjanović za tren je, a u krvi mu je to što ćete, preuzeo dio našega posla. Ovaj motosusret je naravno i humanitarnog karaktera, ali evo da ne bih ja puno sve govorio, tu pored mene je i predsjednik kluga, pa ovaj ga evo pozivam, pa će vam on nastaviti, znači, šta radi motoklub humanitarnog karaktera. Dobar dan, ja sam predsjednik motokluba Kreševo. Šta li, eto, Boka je puno toga već rekao, onaj, s tim da onaj, ove godine radim 8 već godina motosusret, samo s tim da ove godine smo na humanitarnom nekom nivou i onaj, zbog našeg člana koji je nastradao. Gostiju, imamo fin odaziv gostiju, tako da ona iz cijele Bosne i Hercegovine i dio Srbije, dio Hrvatske i Slovenije. Na ovom motosusretu prikupljani su prilozi za liječenje Dalibora Kožula iz Kreševa, a svatko tko želi pomoći može se obratiti najbližem motoklubu.